Načelnik Jablance je podnio krivičnu prijavu protiv Dodika. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine i srpskog naroda nije dao saglasnost za korištenje helikoptera oružanih snaga BiH u gašenju požara. Načelnik općine Jablanca Damir Šabatović podnosi krivičnu prijavu protiv člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i srpskog naroda Milorada Dodika zbog zloupotrebe položaja i ovlaštenja, pošto iz bojkota prema državnim institucijama nije žalio dati saglasnost za upotrebu helikoptera oružanih snaga BiH. Kako je rekao u izjavi koju prenosi portal Flix.ba, Šabanović je pokušao urgirati kod Dodika da dozvoli korištenje helikoptera. Načelnik općine Jablanca Damir Šabanović podnio je krivičnu prijavu protiv člana predsjedništva BiH Milorada Dodika zbog opstruiranja donošenja odluke za korištenje helikoptera oružanih snaga BiH za gašenje požara na području te općine. U prijavi je naveo da je Dodik kao službeno lice u institucijama BiH svjesno ili namjeri da drugom nanose štetu u ovom konkretnom slučaju propustio ili odbio da reaguje jer je iskorištavanje službenog položaja i neizvršavanje svoje službene dužnosti počinio krivično djelo zloupotreba položaja i ovlaštenja iz člana 220. stav 1. krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo BiH ima ovlast nad oružanim snagama BiH i za odluke je potrebna saglasnost sva 3 člana. Općina Jablanca je zbog požara na nepristupačnom terenu tražila pomoć helikoptera, no nije bilo Dodikove saglasnosti. Kako prenosi FENA, članovi predsjedništva BiH Željko Komšić i Šefik Džaferović su na današnjoj sjednici na kojoj nije bilo Dodika od Ministarstva sigurnosti BiH zadužili Ministarstvo sigurnosti BiH da iskoristi sve mehanizme kako bi se osigurao adekvatan odgovor na trenutnu, ali i buduće situacije vezane za prirodne katastrofe, uključujući i požar.